tu na Kovačima, to se diga strašna frka oko toga, i medijska, i ljudi su podijeljeni, i političari su podijeljeni oko te zgrade. Da čujemo, možda prvi put ovako, koji su vaši argumenti da ta zgrada bude izgrađena? Prvo, želim da... Znate šta je tu priča? Tu je priča tumačenja da vi tu zgradu pravite sebi. Prvo, ja želim da iskoristim ovu priliku da pohvalim općinu Stari Grad, što je ovih dana u rekordnom roku osigurala sve uvjete da vrbosanski nadbiskup kardinal Vinko Puljić gradi svoju rezidenciju od 5000 kvadratnih metara ovdje u centru Sarajeva. To me jako raduje. Čestitam kardinalu Puljiću što će imati rezidenciju sa 3 etaže i naravno još stvari koje su potrebne za njegovu rezidenciju i za njegovo svećenstvo. Također želim da pohvalim kantonalnu vladu koja je još 1996. godine, dok je bio Mustafa Mujezinović i Haračić, čini mi se, guverner kantona, oni su dali za obnovu rezidencije mitropolita Dabrobosanskog u Sarajevu, koji je došao iz Zadra, kojeg smo mi primili ovdje u islamskoj zajednici i dočekali ga da bilo nam drago što se vrati u Sarajevo, dali su 500.000 maraka za obnovu njegove rezidencije. Bilo bi dobro da odete pogledati tu rezidenciju i naravno da odete na prijem da vidite kako to izgleda. Pazite nešto, ja sjedište, dozvolite. I želim da pohvalim. Evo nastavite, molim vas, izvinjam se što prekidam. Samo sad nešto na pamet, recimo sad niste i sad nazvali vi njih kršćanofilima zbog toga što su pomogli izgradnju 2 rezidencije. Ili stvarno govorite... Ne, ja ne želim da pohvalim samo Stari Grad, općinu Stari Grad, želim da ih pohvalim i želim da čestitam i kardinalu Puljiću i mitropolitu što imaju svoju rezidenciju ovdje u Sarajevu. Imaju svoje sjedište. Evo sad kažemo sjedište. Dobro. I želim da pohvalim općinu Stari Grad što je nakon više od 100 godina imala odvažnosti, odlučnosti, hrabrosti da udovolji zahtjevu privrednika muslimana koji hoće da se u Sarajevu izgradi sjedište rijaseta, ured rijaseta i sjedište Reisul Uleme. To nije vlasništvo Reisul Uleme, to nije palata Reisul Uleme, to je sjedište Reisul Uleme koji će sjediti tu, upravljati islamskom zajednicom, primati goste i naravno prijeme i sve ostalo. Dakle, zgrada rijaseta na Kovačima gradi se voljom privrednika, muslimana koji žele da islamska zajednica u ovome vremenu dobije adekvatnu prezentaciju ili reprezentaciju u prostoru od 3600 kvadratnih metara. Koliko? Nije 5000 kvadratnih metara, nego 3600 kvadratnih metara. Koliko će to koštati, Džeris Efendija? To će koštati ovisno od toga koliko budemo u stanju da prikupimo, odnosno da privrednici i to isfinansiraju i to će trajati više godina, vjerovatno. Neće baš tako biti brzo. Od kojeg, samo njihovim novcem će to biti napravljeno od privrednika bosansko-hercegovačkih? Isključivo će biti napravljeno... Očekujete donaciju arapskih zemalja? Nema donacija iz arapskog svijeta. Ta upravna zgrada, rijaseta, će biti isključivo napravljena od domaćih ljubitelja ili domaćih prijatelja islamske zajednice, odnosno članova islamske zajednice. To su članovi islamske zajednice koji imaju pravo da ulažu svoj novac. Oni taj novac vjerovatno ne bi uložili nigdje na drugu stranu, nego to su ljudi koji smatraju da islamska zajednica kao njihova zajednica treba da ima sjedište koje odgovara za 21. stoljeće. I kad se zna da nama dolaze, evo, prekućer sam ja imao delegaciju iz Njemačke na čelu sa načelnikom Minhana, dolaze kod nas u Sarajevo da vide kako da primijene model organizacije islamske zajednice u Njemačkoj. Gdje ih mi možemo primiti?
Kako mi njima možemo pokazati i dati im lijepi primjer ako ih nemamo gdje primiti? Mi smo postanari. Sjedište Reisul Uleme u Sarajevu. U Sarajevu je postanar.